Dobar dan, na red je došao i posljednji treći dio logaritamskih jednadžbi. Prisjetimo se da kada smo govorili o svojstvima logaritamske funkcije, svojstvo injektivnosti kaže da ukoliko je vrijednost logaritamske funkcije, naravno po istoj bazi, od x1 ista kao od x2, odnosno logaritam po bazi a od x1 je isti kao logaritam po bazi a od x2, to znači da je tada x1 jednak x2. Odnosno, iz istih vrijednosti funkcije zaključujemo da su i argumenti jednaki. To je ovdje očito i sa grafa logaritamske funkcije, dakle za dva iste vrijednosti ćemo dobiti i isti argument. Svojstvo koje nazivamo injektivnosti koje ćemo koristiti prilikom rješavanja logaritamskih jednadžbi. Idemo odmah na prvi primjer. Evo ga, riješite jednadžbu. Logaritam od x minus 2 plus logaritam od x plus 2 jednako 2 logaritma od x minus 1. Naravno, mi ćemo krenuti sa uvjetom kao i obično. Imamo tri različita tu logaritma. Za sva tri smo napisali uvjet da je argument veći od 0, riješili svaki uvjetić i ovdje vidimo da s obzirom da sve tri uvjetića moraju biti zadovoljena, da u stvari naš x mora biti broj veći od 2. Vraćamo se na jednadžbu i gledamo kako ćemo je pojednostavniti. S lijeve strane jednakosti imamo logaritam plus logaritam po istoj bazi i to znamo da možemo zbrojiti i zapisati kao jedan logaritam. S desne strane jednakosti imam dva logaritma od x minus 1. S obzirom da mi je ideja dobiti da su logaritmi jednaki na lijevoj i desnoj strani, ovaj 2 mi smeta, ali mi znamo da njega možemo poslati u eksponent logaritma. I evo kako moja jednadžba izgleda nakon što sam to napravila. I to je ono što sam željela. Logaritam od ugla te zagrade jednako logaritam od ovog kvadrata. Pa kako su logaritmi jednaki, ja zaključujem da i argumenti moraju biti jednaki. U ovom trenutku sam dobila nekakvu algebarsku jednadžbicu, to lijepo izmnožimo. Ovdje vidimo razliku kvadrata, x na kvadrat minus 4. S desne strane jednakosti kvadrat binoma, prvi na kvadrat dvostruki, drugi na kvadrat. Ovdje se kvadrat čak i skratio, jednadžba nije kvadratna i dobili smo jedno rješenje, a to je broj 5/5. Provjerit ćemo uvjet, mora biti veći od 2 i je, to je 2,5 i mi smo riješili jednadžbu. Znači još jednom samo da rezimiramo što smo koristili. Ovdje smo uspjeli lijevu i desnu stranu jednakosti zapisati kao logaritam od nečega i zaključili da ukoliko su logaritmi jednaki, da i njihovi argumenti moraju biti jednaki. Idući primjer. Riješi jednadžbu. Logaritam od x plus 1 u zagradi na kvadrat minus logaritam od x na kvadrat minus 1 je jednako 1 minus 2 logaritma od 2. Pa krećemo opet sa uvjetom. Imam dva logaritma. X plus 1 na kvadrat mora biti pozitivan je uvjet na prvi logaritam. S obzirom da je riječ o kvadratu, on je uvijek pozitivan osim kada je jednak 0, pa tu zaključujem da x plus 1 ne smije biti 0, odnosno x ne bi smio biti minus 1. Drugi uvjet kaže da je x na kvadrat minus 1 pozitivan, što znači da je x na kvadrat veći od 1, a to je onda kada je x po apsolutnoj vrijednosti broj veći od 1 i svoj uvjet ćemo zapisati u ovom obliku. I lako provjeriti na kraju dobiveno rješenje. Dobro, vraćamo se na jednadžbu, gledamo kako izgleda. S lijeve strane log minus log, ovo nam je super, oduzeti logaritme znamo i to ćemo zapisati kao logaritam kvocijenta. S desne strane ovu dvojkicu ćemo poslati u argument i to je ono što odmah znamo napraviti i sve je u redu. Jedino što nam tu sad smeta, to je ovaj broj 1. Što ćemo s njim? Primijetite da bi recimo mogli i ovaj logaritam od 4 prebaciti lijevo, pa onda zbrojiti logaritme i dobiti da je logaritam jednak 1 i tako dovršiti zadatak, ali mi ćemo ovdje to napraviti malo drugačije. Prisjetit ćemo se da svaki broj, pa tako i broj 1, možemo zapisati kao logaritam ukoliko nam to odgovara. Odnosno, x nije ništa drugo nego logaritam po bazi a od a na x. To je način kako bilo koji broj mogu zapisati kao logaritam po bazi koju ja to želim.
Pa je tako sljedeći to, 1 u stvari logaritam po bazi 10, jer mi gore imamo logaritam po bazi 10, od 10 na prvu. Ako sad svoju jedinicu tako zapišemo, evo je, logaritam od 10, sada sa desne strane jednakosti mogu oduzeti ova dva logaritma i dobiti ono što sam htjela, a to je da je logaritam jednak logaritmu, iz čega zaključujem da su argumenti jednaki i dalje sve ide lako. Množimo, kvadriramo, sređujemo, dobijemo kvadratnu jednadžbu, riješimo je i evo x1 i x2. Naravno, preostalo je provjeriti uvjet zadatka. Naši x-ići moraju biti po apsolutnoj vrijednosti brojevi veći od 1, što 7/3 je, to je 2 i nešto, ali ovo drugo rješenje -1 u stvari neće biti rješenje jednadžbe. Dakle, naša jednadžba ima jedno rješenje i to je 7/3. U ovom zadatku kao novost smo imali dakle, ovu ideju kako ćemo broj zapisati kao logaritam ako nam to odgovara u našem zadatku. Primjer 3. Riješite jednadžbu. Logaritam od 0,1x na kvadrat puta logaritam od 10x jednako 2. Uvjeta su 2 jer su dva logaritma. 0,1x na kvadrat već od 0 i 10x već od 0 i ovdje je jasno da u stvari x mora biti veći od 0, što je rješenje drugog uvjeta u stvari, a prvi uvjet je uvijek zadovoljen osim kada je x jednak 0. Dobro, vratimo se na jednadžbu. Gledamo što tu imamo. S lijeve strane jednakosti se množe logaritmi. E sad, mi znamo da vrijedi ovo. Logaritam po bazi a od x plus logaritam po bazi a od y je logaritam po bazi a od umnoška x i y. Ali, koliko je ovo? Kako ja mogu pomnožiti dva logaritma? To ni slučajno nije logaritam po bazi a od x plus y. To je gruba greška. To bi bilo krivo iščitavanje ove gornjeg svojstva koje smo već napravili. Dakle, ne znamo množiti logaritme i to nam se sad čini problem. Pa, kad je to već tako i ako ja ne mogu pomnožiti ova dva logaritma, onda se mogu dosjetiti da na svakom od njih primjenim ovo gornje pravilo, ali naravno sa desne na lijevu stranu. Odnosno da ovaj logaritam umnoška koji imamo u zagradi, a imamo umnožak i tu i ovdje, rastavim na dva jednostavnija logaritma. To ćemo i napraviti. Evo ga, logaritam od 0,1x na kvadrat je u stvari logaritam od 0,1 plus logaritam od x na kvadrat. Isto tako, logaritam od 10x je logaritam od 10 plus logaritam od x. Sad se čini da smo dobili nešto još glomaznije nego što je bila početna jednadžba, no međutim nije tako. Tu vidim prije svega dvije brojkice, logaritam od 0,1 ćemo izračunati jer je to 10 na minus prvu 0,1. Ovdje imam logaritam od 10, njega isto znamo. I još ovaj tu kvadratić koji lagano spustimo dole. Ono što je važno, ovo je brojkica i na dva mjesta mi se pojavio log x i naravno sad dolazi spasonosna supstitucija, te je log x i moja jednadžba poprima vrlo jednostavan oblik. Izmnožimo, složimo kvadratnu jednadžbicu, riješimo je, evo t1 i t2 i vratimo se nazad u naše x-iće i tu smo dobili dvije elementarne logaritamske jednadžbe iz kojih naravno lako dobijemo koliki je x1 i x2. I jedan i drugi su brojevi veći od 0, zadovoljavaju uvjet zadatka i sve je u redu. Jednadžbu smo riješili. Znači što je ovdje u ovom zadatku bitno zapamtiti, to je da ne možemo množiti logaritme, nemamo neku čarobnu formulicu koja će nam tu pomoći, a onda smo koristili to da kad već ne mogu skupiti ova dva logaritma, da ih onda rastavim svakog posebno i zapišem preko jednostavnijih varijabli i onda to lako sa supstitucijom dovršava. Primjer 4. Riješite jednadžbu. Logaritam po bazi 4 od 4 minus 2 logaritma po bazi 5 koji je od 4 minus x je jednako 1/2. Izgleda možda prilično komplicirano, ali nije strašno, jer ako malo pozornije pročitamo što tu u stvari piše,
piše da logaritam po bazi 4 od svega ovoga u uglatoj zagradi jednak 1/2. Ako je logaritam po bazi 4 od nečega jednak 1/2, onda ja mogu zaključiti da je to nešto, dakle sve ovo što piše u zagradi, u stvari baza na rezultat. 4 na 1/2. Izvrsno, riješili smo se ovog logaritma po bazi 4, malo ćemo prvo upristojiti ovu našu jednadžbicu, 4 na 1/2 je naravno 2, ovu četvorkicu ćemo prebaciti na drugu stranu, sve to podijeliti sa 2 i dobili smo jednu vrlo jednostavnu jednadžbu koju sada lako dovršavamo, jer ako je logaritam po bazi 5 od 4 minus x jednako 1, onda je 4 minus x baza na rezultat 5 na prvu, odnosno 5 i evo našeg rješenja. X je minus 1. Primijetite da nismo na početku napisali nikakav uvjet, a moramo vidjeti da li naše rješenje zadovoljava jednadžbu ili ne. To možemo naravno napraviti tako da se sad vratimo na početak i uvrstimo tu minus jedinicu, napravimo provjeru samo u jednadžbi, ali ćemo primijetiti jednu zgodnu stvarčicu, a to je da smo pisali uvjete, u našem zadatku se javljaju dva logaritma, dakle trebalo je dva uvjeta onda napisati. Jedan bi bio na ovaj logaritam po bazi 4, gdje bi trebalo napisati da sve ovo, argument logaritma, mora biti veće od 0. No međutim, mi vidimo da u ovom retku, drugom našeg rješenja, da je to sve u stvari jednako 2. Pa ako je jednako 2, onda je sigurno i veće od 0 i nije bio nužan taj uvjet za napisati. Isto tako, uvjet na drugi logaritam, koji ima argument 4 minus x, znači 4 minus x mora biti pozitivan, ali nama je 4 minus x jednako 5, pa je to sigurno pozitivan broj. I evo ovdje nije bilo nužno raditi uvjete na logaritam, jer su oni ispunjeni samim načinom rješavanja zadatka. Primjer 5. Evo je malo složeniji zadačić za kraj. Riješite jednadžbu. X na 1 plus logaritam od x jednako je 0,001 na minus 2/3. A sad ono što bi tu čovjek prvo napravio, to je svakako sredi ovaj broj s desne strane. To ćemo i napraviti. Ovaj 0,01 je 10 na minus 3, koji kad se ispotencira sa minus 2/3, eksponenti se množe, dobijemo 10 na drugu i sad već moramo stati i razmisliti što ćemo dalje sa ovom jednadžbom. Tražimo svoju nepoznanicu i vidimo je na dva mjesta, ovdje u bazi, a ovdje u eksponentu, i to u eksponentu kao argument logaritma. I sad to izgleda dosta komplicirano, jer naravno mi rješavajući bilo koju jednadžbu želimo x dobiti ili na jednom mjestu ili nekako u istom obliku i tako dalje. Nikako nam ne odgovara to što nam je gore ovaj xić u eksponentu, htjeli bi ga nekako spustiti dole. To možemo napraviti prije svega ovako, prisjetimo se da ukoliko je a na x tu jednako b, da to znači da je ovaj eksponent gore, taj xić, nije ništa drugo nego logaritam po bazi a od b. Ako to iskoristimo u svojoj jednadžbi, jer ja imam ovaj eksponent 1 plus log x, to znači da je 1 plus log x u stvari logaritam po bazi koja tu piše, a to je x od ovog ovdje rezultata 10 na drugu. Jednadžbica koju sam ja sad tu napisala je sigurno izgleda jednostavnije nego ova, jer se sad taj logaritam spustio dole, nije više u eksponentu. Pogledam što sad tu imam log x i ovdje logaritam po bazi x i sad znam da prvo moram ujednačiti baze. Ostavit ćemo naravno bazu 10 i preći ovdje sa logaritma po bazi x na bazu 10. Primijenimo formulicu za prelazak na novu bazu koju smo spomenuli i koristili. To je logaritam od starog argumenta kroz logaritam od baze. I pogledajte kako sad ta jednadžbica izgleda jednostavno. Ovo gore logaritam od 10 na kvadrat je 2 i sad je vrijeme za našu supstituciju, jer na dva mjesta imamo log x i log x. Označit ćemo ga sa t i dobiti jednostavnu jednadžbicu koja se u prvom koraku svodi na kvadratnu, ima dva rješenja. Vratimo se u naše xiće i evo x1 i x2. To je znači bio način rješavanja taj gdje smo mi koristili samo svojstvo što u stvari eksponent predstavlja. Eksponent je logaritam po ovoj bazi od ovog broja.
Taj isti zadatak smo mogli riješiti i na drugačiji način, pokazat ćemo i njega. Dakle, s obzirom da nam jako smeta to što nam je x u eksponentu i hoćemo ga nekako spustiti dole, za to nam je idealan logaritam jer znamo da on ima ono lijepo svojstvo da se argument logaritma može spustiti ispred logaritma. Otud ideja da logaritmiram svoju jednadžbicu, odnosno zaključim da ukoliko je lijeva strana jednaka desnoj, da to znači da su i logaritam lijeve strane jednak logaritmu desne strane. Kad sam to tako zapisala, sada mogu iskoristiti ovo svojstvo koje će mi eksponent lijepo spustiti ispred logaritma i pogledajte kako je zgodna ova jednadžbica, idealna za supstituciju, te je logaritam od x i odmah dobijemo ovakvu algebarsku jednadžbu koju potpuno isto dovršavamo kao i u prvom načinu i dobijemo rješenje jednadžbe. S obzirom da nismo gore radili uvjeti, napravit ćemo ipak provjeru za oba rješenja. Uvrštavamo u početnu jednadžbu 0,01 umjesto x-ića i idemo izračunati koliko je ovo. Ovdje se pojavi lug od 0,01, kako je to 10 na minus drugu, to je minus 2 i još ovaj 1 su minus 1. 10 na minus drugu pa na minus 2 je 10 na drugu. Dakle, prvo rješenje zadovoljava jednadžbu. Provjerimo i za desetku. Evo i nju smo uvrstili i sve se slaže, logaritam od 10 i 1, pa 10 na drugu je jednako 10 na drugu. Evo, riješili smo i ovo nešto kompliciraniju jednadžbu, gdje se trebalo dosjetiti toga da ovaj eksponent trebamo nekako spustiti dole. Ovdje smo to napravili po definiciji logaritma, ovdje tako da smo logaritmirali lijevu i desnu stranu jednakosti i dalje je išlo glatko jer smo koristili svojstva logaritamske funkcije. Domaća zadaća, 5 zadataka, sličnih ovim primjerima koje sam objasnila. Mislim da ne bi trebalo biti nekih velikih problema. Pozdrav ljudi od vaše profesorice i čujemo se.